srdečno pozdravljam, čestitam vama, svima ovdje nazočnima, dragim našim gostima i svim građanima Županije Zapadno-Hercegovačke, dan Županije Zapadno-Hercegovačke, koji je dan ne samo rođendan, nego li i spomendan, jer vi dobro znate da je dan Županije Zapadno-Hercegovačke 18. studenog ujedno i dan osnivanja Hrvatske zajednice Herceg-Bosna. A ovo su prigode koje uvijek započinjemo da kako nego polaganje vijenaca, prisjećanje na sve stradale, poginule u ratu, odajući trajno poštovanje i podsjećajući da njihova žrtva nije bila uzalud. S obzirom da imamo dan osnivanja Hrvatske zajednice Herceg-Bosne kao dan županije, onda je ovo prigoda i da se podsjetimo što je značilo i zašto smo osnivali Hrvatsku zajednicu Herceg-Bosnu tada, kakvi su tada bili društveno-politički konteksti i odnosi, pa i da povučemo neke paralele sa današnjim stanjem u Bosni i Hercegovini. Evo nešto je o tome već i govorio Vlado Šolić, pa dopustite da i ja nekoliko riječi kažem, s obzirom da sam u to vrijeme bio zastupnik, dok je još postojala i kako tako funkcionirala Skupština Bosne i Hercegovine, još i Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine, izabran na prvim demokratskim izborima 1990. pa sam isvjedočio tim odnosima, da tako kažem, iznutra. Znači, koncem prošloga stoljeća, točno 1989. nekako se počeo ostvarivati onaj velikosrpski imperialistički plan koji su zacrtali njihovi akademici, što se manifestiralo prije svega kroz ukidanje konstitutivnosti u ondašnjoj federativnoj Jugoslaviji, njezinih federalnih jedinica Kosova i Vojvodine, odlukom Beogradske srpske skupštine, koje su dotad eksistirale kao sastavne federalne jedinice. Iste te godine znamo da Slobodan Milošević, kao čovjek koji će provesti taj plan, formalno dolazi na mjesto predsjednika Srbije. Paralelno, dakle, s tim potezima vodi se jedna nesmiljena medijska kampanja koja ima za cilj homogenizirati Srbe na prostoru cijele Jugoslavije, naravno i šire. Na svaki se način pokušava propagandom ojačati taj osjećaj pripadnosti jednom narodu, srpskom narodu, srpskoj vjeri, a njihove obavještajne službe, tada kroz jednu informaciju koja je službeno dostavljena saveznim beogradskim jugoslavenskim vlastima, konstruiraju tobožnju opasnost za Srbe, ne samo u povijesno-kulturnom smislu, nego u toj informaciji se govori o prijetnji fizičkim nestankom Srba, prije svega iz Podrinja, jer navodno muslimanski ekstremisti već iseljavaju itd. Dakle, stvara se jedna pozitivna klima za ostvarivanje tog velikosrpskog plana, kojoj su glavne mete tada muslimani i naravno ko bi drugi nego Ustaše, kako su oni zvali svaki hrvatski glas. Paralelno s tim, prvo u zapadnim republikama Sloveniji i Hrvatskoj, a onda i u Bosni i Hercegovini, čuju se glasovi na raznim tribinama, zahtjeva se sloboda govora. To je danas ovako zvuči malo kao neka daleka povijest. Ljudi koji to vrijeme nisu upamtili, mladi ljudi ne mogu vjerovati da je to bio jedan od osnovnih zahtjeva sloboda govora. Postoje taj verbalni delikt
osjećamo, nije se baš moglo govoriti, a pogotovo ne protiv jedine dominantne političke režima i vlasti komunističke partije. Traži se sloboda govora. Traži se slobodno političko organiziranje. Traži se sloboda vjeroispovijesti i tako dalje i tako dalje. I ta dva, dakle, procesa, jedan taj srpski i ovaj drugi demokratski, nekako se preklapaju. Dolaze prvi višestranački izbori i definitivno partija gubi vlast. Kako u Sloveniji, u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini. I kako onda imamo strukturu u Bosni i Hercegovini? Na jednoj strani dominantno, znači, muslimanski narod, govori muslimanski, su tek od 93. su se muslimani nazvali Bošnjacima. Dakle, oni tada su organizirani kroz SDA, na čelu sa Alijem Izetbegovićem, vide Jugoslaviju kao jednu zemlju u kojoj će oni postići jedno konfesionalno, prije svega, jedinstvo muslimana na prostoru cijele Jugoslavije i kao takvima odgovara im sačuvati Jugoslaviju u nekakvu, kako su iluzorno to zamišljali, novije demokratizirano okruženje. S druge strane, dakle, imamo reformirane komuniste, stari se sjećaju Ante Markovića, koji također zagovaraju ostanak Jugoslavije, zagovarajući jednu kako bi rekao, smiješno, to danas zvuči smiješno, ali jedna sintagma kroz koju su oni zagovarali Jugoslavije, to je jedna, kako su je zvali, represivna tolerancija da bi se sačuvala Jugoslavija. Sad možete misliti kakva je to tolerancija koja se represijom utjeruje. Velikosrpski projekti, rekli smo već, svoje ciljeve imaju. Jedino Hrvati, onda u skupštini zastupljeni kroz Hrvatsku demokratsku zajednicu, zagovaraju jasnu samostalnost Bosne i Hercegovine u odnosu na Beograd. Dakle, jedino Hrvati, to su povijesne činjenice i to je lako provjeriti ko želi i hoće. SDA, muslimanska strana, tek kad su sve potrošili druge opcije, kad im nikakav vid Jugoslavije nije mogao se realizirati, odnosno kad su uvidjeli i shvatili da svaki oblik Jugoslavije podrazumijeva dominaciju velikosrpsku, onda prihvaćaju koncept samostalne Bosne i Hercegovine. Paralelno s tim, tadašnja Evropska zajednica na zahtjev Bosne i Hercegovine za priznavanje samostalnosti postavlja dva uvjeta. Dakle, da bi priznali samostalnost Bosne i Hercegovine, trebalo je ispuniti dva uvjeta. Jedan od tih uvjeta bio je referendum o samostalnosti Bosne i Hercegovine, da se građani izjasne s uvjetom. A drugi uvjet je bio potpisivanje sporazuma o unutarnjem ustrojstvu Bosne i Hercegovine. Znamo da je referendum održan, da su Srbi masovno bojkotirali taj referendum, da su Hrvati zagovarali referendum, imali smo određene nesuglasice oko samog referendumskog pitanja koje će se kasnije pokazati, kulminirali u jedan velik problem zato što nije prihvaćen hrvatski prijedlog, no nećemo sada o tome govoriti. Uglavnom Hrvati izlaze na referendum i zahvaljujući tome Bosna i Hercegovina ispunjava jedan od tih dvaju uvjeta. Drugi uvjet, dogovor unutarnje ustrojstvu, koji se dugo godina se vodili razgovori, bila je ta mirovna konferencija Europske zajednice i svaki od tih koncepata prijedloga Europske zajednice mirovne konferencije išao je u smislu podjele na etničkim i drugim kriterijima. Konačan dokument o prihvaćanju Bosne i Hercegovine kao unije triju republika prihvaćaju muslimani, odnosno Ali Izetbegović, Bosna i Hercegovina dobiva priznanje, ali onda Izetbegović povlači svoj
potpis na pristanak na taj sporazum, dakle taj dogovor sporazum nije bio bez fige u džepu, kako se to kaže, što će se jasno kasnije i pokazati. I to su naravno uvidjeli i strani promatrači, pa ću vam pročitati ovako citat kako je definirana ta politika Alije Izetbegovića prema Bosni i Hercegovini. Ono što je Milošević imao na umu za Jugoslaviju, Alija Izetbegović je zdušno prihvatio igrati u Bosni i Hercegovini, čim je shvatio da će se Jugoslavija rastati. Dakle, povlačenjem tog sporazuma, da tako kažem, kad je Bosna i Hercegovina prihvaćena kao samostalna država, onda većinski narod, vođen tada Alijom Izetbegovićem, danas nekim drugim, isti taj koncept koji Jugoslavije Beograd želio primijeniti, primjenjuje za Bosnu i Hercegovinu. Odjednom su oni za nekakvu građansku državu, odjednom su oni za načelo jedan čovjek, jedan glas, ignorirajući činjenicu da u toj državi, kao složenoj višestranačkoj državi, postoje drugi narodi čiju konstitutivnost žele dokinuti, baš onako kako je Milošević, odnosno Beogradska skupština, dokinuli konstitutivnost onih dviju autonomnih pokrajina. I šta je tu zanimljivo? Kad su se dokirale, znači sam Kosovo, te države, autonomne pokrajine, Vojvodina i Kosovo, JNA, kao čuvar poretka, nije uopće reagirala. Niko ništa nije poduzeo. A kad su se na demokratski način građani izjasnili kakvu zemlju žele i u Hrvatskoj, i Sloveniji, i Bosni i Hercegovini, JNA je onda itekako reagirala, što je bilo jasno da su oni samo oružano krilo te velikosrpske imperialističke politike. I nama je to bilo jasno. Bosna i Hercegovina se tada susreće nakon proglašavanja, nakon odluke o referendumu, s činjenicom da Srbi napuštaju parlament i osnivaju svoju takozvanu, tako su je nazvali, Srpsku republiku Bosnu i Hercegovinu. A muslimani već tad zagovaraju, dakle, Bosnu i Hercegovinu sa onom figom, kako se kaže, u džepu, osnivaju u prvoj polovici, početkom 1991. Nacionalno vijeće za obranu muslimanskog naroda. Tako se zvalo, imalo je svoje vojno krilo, imalo je svoju patriotsku ligu i zelene beretke iz kojeg su kasnije nastala ta armija DIP. Dakle, što se često zaboravlja, prije nego smo mi 18. studenoga proglasili Hrvatsku zajednicu Hercega i Bosnu, i Srbi i muslimani imali su svoje nacionalne organizacije, eto koje se zvale, dakle, vijeće za obranu muslimanskog naroda, a ne Bosne i Hercegovine. Danas nam, dakle, poručuju da smo mi, obilježavajući godišnicu osnutka Hrvatske zajednice Herceg Bosne, da smo se ponovno vratili u neka vremena da revitaliziramo, kako to oni kažu, zločinačke projekte, jer za njih je Hrvatska zajednica Herceg Bosna zločinački projekt, pritom se pozivajući na presude Haškoga suda, kao da je Haški sud navodno presudio Hrvatskoj zajednici Herceg Bosne, a zaboravljaju da smo danas više nego ikad nužno mi Hrvati prisiljeni afirmirati te vrijednosti, jer se uporno želi dokinuti naša konstitutivnost. Ne mogu nas uplašiti, mislim da je to svakome jasno, ne mogu nikakve presude Haškoga suda, koji je politički sud koji su osnovali Ujedinjeni narodi, da nama davati politički okvir za naše djelo. Što misle o tom sudu, kako će on povijesno biti ocijenjen, evo ja ću vam pročitati, citirati točno mišljenje jednog od sudaca Haškoga suda, on se zove David Hunt, koji je napuštajući sud doslovno rekao ovako:
Ovaj sud neće biti presuđivan prema broju presuda koje donese ili prema brzini kojom izvrši završnu strategiju koju je donijelo Vijeće sigurnosti, već prema poštenju svojih suđenja. Većina odluka i žalbenog i drugih vijeća u kojima je završna strategija bila prioritet pred pravima optuženog, ostaće velika mrlja na ugledu ovoga suda. Dakle, citat završen, oni koji nam se pozivaju na presude Haškog suda trebaju znati da povijest neće ostaviti mrlju na na čovječanstvu, da ne kažem, na Ujedinjenim narodima koji su zadali tu izlaznu strategiju za Haški sud, zato što je netko osuđen, nego zato što su oni tako nepošteno sudili. To jasno kaže njihov sudac. Znači, neće to biti nikakav politički okvir, mi smo svjesni situacije u kojoj se nalazimo. Zato danas je upravo vrijeme i da se prisjetimo osnivanja Hrvatske zajednice Herceg Bosne i razloga, ali isto tako da uočimo tu sličnost i da kažemo i drugi, ako treba i treći i peti put, da nikad nećemo pristati da nam se ukine konstitutivnost. Ova je zemlja u konstitutivnih naroda, ovo je zemlja koju su Hrvati prvi politički i na svaki drugi način branili, i da nam to pravo života u ovoj zemlji ravnopravno živjeti neće niko. Evo, još ću samo jednom posjetiti, što nam isto daje jedan dodatni motiv. Evo, pozdravljam gospodu i drage prijatelje iz konzulata. Ja često u razgovoru s prijateljima iz Hrvatske koji se interesiraju za stanje Bosne i Hercegovine kažem i uputim na priznanje Republike Hrvatske, priznanje kada je Hrvatski sabor donio odluku o priznanju Bosne i Hercegovine, odnosno predsjednik Tuđman potpisao tu odluku. U toj odluci stoji drugi pasus te odluke, kaže da priznanje Bosne i Hercegovine podrazumijeva ravnopravnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. O tome vodimo računa, svi zajedno. Čestitam vam još jedan put, jedan županije i dan zbivanja Hrvatske zajednice Hercegovine. Hvala vam.